Nakon što je u Glini u subotu postavljen prvi šator za pripremu i distribuciju hrane stanovnicima, interventnim službama i volonterima, jučer je, zahvaljujući riječkim poduzetnicima, članovima poslovnog kluba Partneri, podignuti drugi grijani šator od 200 četvornih metara. S vremenom smo postavili 6 ugostiteljskih kuhinja, mi i naše sestrske udruge, koje trenutno izbacuju preko 12.000 obroka svaki dan, što je za nas koji smo grupa volontera logistički kaos. Ministarstvo gospodarstva je danas odlučilo da će nam otvoriti robne zalihe, od četvrtka ćemo početi dobivati namirnice iz robnih zaliha, što znači da više ne moramo krpati iz vlastnih donacija. A do sada su izbacili oko 150.000 obroka, za što je trebalo pribaviti osim namirnica i 150.000 posuda i pribora. U Glini su kretali od nule, nije bilo uvjeta ni opreme. Šator je bio nekakav logičan izbor i boga mi, u roku 24-48 sati ogromna zgrada sa drvenim podovima koje smo mi opremili s grijalicama već izbacila 2000 obroka i sad izbacio preko 2000 obroka dnevno za cijeli taj kraj koji se raznosi po okolnim selima. Za usporedbu, Crveni križ i vojska pripremaju 4000 obroka, a ugostitelji i volonteri 13000 toplih obroka dnevno. U vlastitoj organizaciji u taj kraj dopremili su za nužni smještaj i 70 kamp kućica. I aktivnost je ono sjajna, spektakularna, vidi se da smo mi ipak kao građani odgovorni, bez obzira što netko viče da smo mi krivi za sve, mislim da i poduzetnici koji su prvi ipak uskočili, i ugostitelji i građani ove zemlje mogu biti ponosni na ono što se do sad napravilo. U rotaciji je 250 ljudi ugostiteljskog kadra, iz udruge ugostitelja Kvarnera Istre 50. Jedan dio šatora točno je 25 metara kvadratnih. Odlučili smo posvetiti djeci koji su oni s roditeljima dolaze. To je jedna mala improvizirana dječja igraonica sa puno igračaka koji su naši članovi skupili. Oni su tamo postavljene. Ono što veseli da već prvog dana su klinci dolazili i čim su vidjeli taj dio, osmijeh im se vratio na lica, samim time i njihovim roditeljima. Taj dječji smijeh pokazuje da ipak trebamo nešto promijeniti, da tamo fali djece, ljudi, poduzetništva i lako obnoviti kuća. Mislim, ako ne date ljudima razlog za živjeti i raditi tamo, kuće će stajati prazne.